čuli smo evanđelje i Bog govori o jednom ponašanju koje ne može stati u manire ovoga svijeta. I navodi, ako ti neko čini zlo, ti čini dobro. Ako te neko udari s jedne strane, okreni mu drugi obraz. Ako te neko tjera da s njim ideš jednu dionicu puta, ti idi još jednu. I Isus govori o ljubavi prema neprijateljima. Zašto to nama Bog govori? Zato što je čovjek biće ljubavi. I što je naša ne druga narav, nego istinska, prva, jedina narav, ljubav. I čovjek je biće ljubavi. To je bit ljudskoga bića. A grijeh, koji je ostvarenje egoizma, zla u čovjeku, i zlo koje se događa u čovjeku i među ljudima, je nevolja. Grijeh i sebičnost i zlo koje čovjek čini ne spada u ljudsku narav i u ljudski život i u ljudske odnose. Ovo što Isus govori zvuči ekstremno radikalno i kad govori tako, Bog govori o čovjeku kao biću ljubavi koje je u svojoj naravi, u svojoj prirodi stvoreno za ljubav. I ljudska narav je ljubav. I po tome je slika Božja. Ali taj čovjek živi u okolnostima neljubavi. Mi živimo u svijetu preplavljeni egoizmom i zlom. I nama takav govor izgleda nestvaran. Da ti neko kaže, ako te neko udara i tuče, okreni mu drugu stranu. Ali što nam Bog time kaže? Stvoreni ste za ljubav. Vaša narav istinska je ljubav i unatoč zbunjujućem stanju u kojem živite, grijeha, sebičnosti, zla, osvete, mržnje, ostanite vjerni ljubavi. Tako Bog govori. I to je bit toga evanđelja. Predragi moji, na kraju svega će ljubav suvereno pobijediti zlo. Znači dominantno. Neviđeno suvereno je ljubav pobjednica i gospodarica svega. Svega našega života. Mi sad istina, kako nas Bog upućuje, živimo u jednome duhovnom ratu. Taj rat je najprije između ljubavi, s jedne strane, i s druge strane egoizma, zla, mržnje, osvete, zloće. To je taj glavni rat. I Bog kaže, bez obzira što pobjeda nije trenutačna, ljubav će neviđeno suvereno pobijediti. I to je jedina istina. Istina, mi bismo htjeli da to bude u jednome potezu. Zašto čovjek želi da ljubav i Bog pobjedi odjednom? Zbog toga što mi gledamo svijet zaslijepljeni, i gledamo Božje zahvate iz žablje perspektive, iz perspektive crva i ne razumijemo stvar. Mi ne razumijemo da je to zlo koje je u svijetu prisutno, prije svega prisutno u nama. I da se problem zla ne može riješiti trenutačno, zbog svoje prirode. I da Bog želi u ovom svijetu da u svim srcima pobjedi ljubav. Svi će dobiti za to mogućnost. Ali dok je ljubav u srcima ljudskim, u svakom ljudskom srcu prisutan je i kukolj koji se mora nadvladati. Kukolj je egoizam, zlo. Jer to zlo treba pobijediti snaga ljubavi, ali ono je prisutno u svakom Božjem djetetu. I ne može se pokupiti zlo i baciti u pakao, u ognjeno more. Nego se mora na Božji način pobijediti sve zlo koje je prisutno u svijetu. Dakle, ono je prije svega prisutno u Božjoj djeci, u našim srcima. A Bog hoće tako voditi svijet da ljubav rodi u svim srcima, jer ljudsko srce je jedino stablo u svemiru, jedino stablo na zemlji, jedino stablo koje rađa ljubavlju. To je božansko. Znači, treba ljubav u ljudskim srcima pobijediti, a ne uništiti ljude. Ali
Naravno, Bog kaže da će svako zlo biti uništeno i sanirano. Jer mi živimo u jednome, ako bismo rekli jezikom fizike, postnuklearnom razdoblju. U razdoblju nakon istočnog grijeha. Istočni grijeh je kao nuklearno razaranje u našim nutrinama. I prisutno je zlo. U nama, ispred nas i oko nas. E sad to zlo treba sanirati, pobijediti, tako da se ne uništi srca ljudska, da se ne uništi čovjeka. A čovjek bi to sve na brzinu. To se tako ne može. Nego Bog kaže da ne bi radi kukolja uništio i žito. Bog želi baš svako ljudsko srce spasiti i dati mu priliku da u njemu pobjedi ljubav. Predragi moji, mi imamo iskustvo zakona. Mi se, jadni ljudi, borimo za ljubav. Mi se, jadni ljudi, borimo za pravdu. Nama je ono malo prije neshvatljivo zato što mi poznajemo samo ljudsku pravdu. Mi poznajemo oko za oko, zub za zub. Mi poznajemo osvetu, mi poznajemo mržnju, mi poznajemo nepravdu. I nama zakon ljubavi čudno zvuči, toliko smo se privikli na ovo zemaljsko. Ali ljubav je beskrajno iznad toga. Bog kaže da je narav ljubavi ljubav na nepravdu, ljubav na neprijateljstvo, to je moć ljubavi. Znamo da je đavolski na dobro uzvratiti zlom, da je ljudski na dobro uzvratiti dobrom, ali da je božanski, ono za što smo mi stvoreni, na zlo, na neprijateljstvo uzvratiti dobroto. To je jako važno u našem običnom životu, to je jako važno u braku. Sve bi u ovom životu bilo drukčije, samo pod jednim uvjetom, da ima ljubavi. Zemlja je prostor pustinje. Zbog čega? Jer nema ljubavi. Ima, ali nema dovoljno. Zbog toga je to najbolja definicija zemlje. Pustinja, suzna dolina. Zbog čega? Zbog nedostatka istinske ljubavi. Ima je, ali nema dovoljno. I dakle, mi poznajemo ove ljudske zakone kojima je osnovna karakteristika da su šuplji, da su nesavršeni, slabi, nedostatni. Postoje prirodni zakoni koje mi ne možemo mijenjati. Toliki su prirodni zakoni, nijedan čovjek ne može promijeniti. Ali Bog nam kaže danas, postoji ustav živoga Boga. Apsolutni zakon. Zakon svemira, zakon prirode, zakon ljudskoga srca, zakon svega, a on se zove ljubav, na sreću. Postoji Bog, a on se zove i definira kao ljubav. I ljubav je jedini zakon po kojem će biti prosuđen baš svaki od nas. Ne ljudska pravda i sudovi, zakon ljubavi. Poznati pjesnik Dante kaže, ljubav je zakon kojim Bog upravlja ljudima i svjetovima. Ljubav je preobražavajuća sila i snaga, transformirajuća sila u svijetu. Nema druge. Ne postoji ništa u ovom svijetu što bi moglo parirati zakonu ljubavi. Ljubav je i premosnica. Ljubav je most između velikoga stvoritelja i ubogog stvorenja kao što je čovjek. Bog kaže, neizmjeran je jaz i ponor između Boga i čovjeka. Čovjek u odnosu na Boga je ništa, po svojoj sili, po svome razumu. Bog kaže, svi ljudi u odnosu na Boga su ništa. Predsjednici, vojne sile, Amerike, Rusije, Kine, što su u odnosu na Boga? Ništa, ništa. A što Bog kaže? Samo ljubav premošćuje jaz između tebe i mene. To govori misticima, ocima, svecima, kaže svetoj Faustini. Ljubav ispunjava ponor koji se prostire između moje veličine i moći i tebe, bijedo ljudska. Sve je ovo u odnosu na Boga. Sav svijet, sve generacije po svojoj moći u odnosu na Boga. Ništa. Ako postoji manje od ništa, manje je od ništa. Predragi moji, Bog je ljubav. To je radosna vijest.
Bog je ljubav i ljubav je jedini zakon koji vrijedi, koji je validan, koji je vječan. Sve drugo je podređeno i bit će podređeno ljubavi. U odnosu na ljubav definira se sve. Kao što sam rekao, zemlja je prostor u kojem nedostaje ljubavi. Što mi radimo na zemlji? Pjevamo o ljubavi. Čeznemo za ljubavi. Ljudi koji su bez Boga, bez vjere, isto traže ljubav. Pjeva se, čezne se, traži se, žeđa se za ljubavi u ovome svijetu. Zašto? Ma jer to je naša prva, istinska, jedina priroda. Ako i ne znam za Boga, ali znam tražiti ljubav. Osjećam da želim voljeti i biti voljen. Osjećam da želim voljeti i biti voljena. Jer je to u prirodi ljudskoj. Na zemlji sve što se dobro događa, po ljubavi se događa. Ljudi se obraćaju. Što je motor obraćanja? Ljubav. Što je snaga svega? Ljubav. Kad bi čovjek bio po svojim djelima najveći zločinac i kad bi ovog trenutka po svojim djelima išao u dno pakla, kad bi se pokajao iz ljubavi, to je takozvano savršeno pokajanje, odmah bi išao u nebo. Čovjek razbojnik visi na križu i kaje se na križu. Bog mu kaže, još danas ćeš biti sa mnom u nebu. To je snaga ljubavi. Što mijenja obitelji nabolje? Samo istinska ljubav, ne pjesma o ljubavi. Svijet u kojem mi živimo, što nam često nudi? Sentimentalizam i senzualizam. Ljubav nije samo osjećaj. Istina, ljubav je i osjećaj. Ljubav uključuje i tijelo, ali ne samo tijelo. Ljubav je sposobnost i moć sebedarja za drugoga. Sposobnost da se žrtvujem za Boga i za drugoga. Ljubav nije samo osjećaj, ljubav nije samo tijelo, nego ljubav je sve, cijeli čovjek. Vidjet ćemo kad budemo o tome šire govorili. Gdje ja volim cijelog čovjeka cijelim svojim bićem, cijelom svojom osobom, a ne samo osjećaj pa se pretače u sentimentalizam. Ne samo pjevanje i poezija o ljubavi, ne samo govor o ljubavi i ne samo senzualizam, putenost, tjelesnost, nego cijeli čovjek, sposobnost da se žrtvujem u ovoj dolini suza za dobro drugoga. To je ljubav. Dakle, ljubav je osnovni zakon po kojem se sve definira. Sreća na zemlji, dobro na zemlji, sve. Punina ljubavi je gdje? U nebu. Mjesto, stanje gdje ćemo biti, gdje će biti utažena naša žeđ za ljubavlju. Zove se nebo. Zove se raj. Zove se savršena sreća. Dakle, mjesto istinske sreće, vječne sreće svakog bića je tamo gdje je dovoljno ljubavi. Mjesto gdje nema ljubavi i gdje nema nade da će ikada biti, zove se pakao. Pa mi kažemo u obitelji gdje usfali ljubavi dramatično, da je pakao. Dakle, sve se definira u odnosu na ljubav. Nebo je mjesto punine ljubavi, zemlja je prostor gdje se žeđa za ljubavlju, ima je, ali nikako dovoljno. Čistilište je mjesto gdje se trpi i čisti se od onoga što je suprotnost ljubavi, ali gdje je melem na rane ljubav, a pakao je mjesto potpune odsutnosti ljubavi. Sva stvarnost se definira u odnosu na ljubav. Sve. Vrhunski jedini zakon je ljubav. Zato nas Bog poziva da budemo njegove slike, da budemo njegova slika u okolnostima gdje nema dovoljno ljubavi. Zato ovaj Božji zahtjev zvuči čudno. Ako te udari, ne uzvraćaj na egoizam egoizmom, nego ljubavlju. Jer je tvoje određenje i bit ljubav. Već u Starom zavjetu Bog kaže Mojsiju, govori im, reci im, sveti budite jer sam ja svet.
Ljubav budite, jer sam ja ljubav, kaže Bog. Zašto je Sin Boži došao na zemlju? Da nas nauči voljeti. Da nas nauči da je najveća ljubav darivati se za drugoga. Učite se od mene, kaže Isus. Što je kršćanstvo? Je li tradicija? Ne. Je, ali ne ni usnut samo to. Je li obredi? Ne. Najjednostavnija i najsržnija definicija kršćanstva. Kršćanstvo je ljubav. Koliko sam kršćanin? Koliko je ljubavi u mojoj duši? Ljubav je jedina istina u meni. Bog nas poziva da naš život, da naša srž bude ljubav. Predragi moji, kršćanstvo je ljubav. Nije kršćanstvo i svećeništvo mantija, odijelo, nego koliko je u srcu ljubavi, toliko sam kršćanin. Zato Bog kaže, sveti budite. Mjera ljubavi je mjera savršenstva. Savršenstvo je u ljubavi. Predragi moji, savršena, prava Božja ljubav ima moć ljubiti sve. Božja ljubav se ne zaustavlja na ljubavi prema sebi, prema svojoj obitelji, prema svojim prijateljima, prema svojim kumovima, prema svome narodu, nego prema svima. Bog kaže, sve dotle da ljubiš neprijatelje. Mene nikad ne impresionira, ni ne fascinira tradicija. Koja tradicija? Ako ljubavi nema. Ljubav je istina u nama. Povijest. Koja povijest? Ako ljubavi nema. Nikad nisam čuo Boga da govori o povijesti. Ljubav u tebi je istina u tebi. A mi smo. Koliko je ljubavi u meni, to je moja istina. To je moja istina. Evo, predragi, to je duhovnost, to je smisao svega. Zašto Bog traži da ljubimo neprijatelje? Jer je i u nas, kaže sveti Pavao, ljubio nas je dok smo mu bili neprijatelji. Predragi moji, misterij ljubavi, središte ljubavi, svega je srce ljudsko. Ali ljudsko srce je mjesto, prostor gdje raste ljubav. Sav svijet je Bog stvorio radi čovjeka, jer ubrati ljubav može samo u jednom vrtu, u ljudskom srcu. Sve što mi radimo i postupamo, sve sijemo u vlastito srce. Koji genijalni Bog! Mi kad dođemo pred Boga, sve što smo radili, mislili, činili, propustili, sve se slijeva u naše srce. Ne boj se ako ti je savjest mirna. Šta god tko sije, kaže Bog, to će žeti. Gdje? U vlastitom srcu. Koliko sije, toliko će žeti. Sve što radimo, nepogrešivo se slijeva u našu dušu i u naše srce. Istina, sve to mi radimo preko drugih, preko okolnosti, preko drugih ljudi. Ali sve što ja činim kao čovjek i kao svećenik, nepogrešivo će me čekati kad dođem pred Boga. U mojoj duši. Neizbježno. Put ljubavi je put u nebo. Nema drugoga puta. I nebo se doseže sa dvije ljubavi. Ljubavi Boga i čovjeka. I zato Bog nama kaže, to slušamo i s time zaključimo. Tko će nas rastaviti od ljubavi Božije? Nevolja, tjeskoba, progonstvo, glad, golotinja, pogibao, mač. Ljubav je neizmjerno jača od svega toga. Gdje je smrti žalac tvoj? Gdje je smrti pobjeda tvoja? Ni vrag, ni satona, nitko ne može se suprotstaviti ljubavi. I Bog nam kaže da je zbog nedostatka ljubavi ovaj naš život poput porođajnih muka. Žalost, jauk, suze, boli. Kaže, vi ćete se žalostiti, ali žalost će se vaša okrenuti u radost. Ako slijedimo ljubav i put ljubavi, žena kada rađa žalosna je jer je došao njezin čas, ali kada rodi djetešce ne spominje se više muke od radosti što se čovjek rodio na svijet. Tako dakle i vi sad ste žalosni, no ja ću vas opet vidjeti i srce će vam se radovati i radosti vaše nitko vam oteti neće i u onaj me dan nećete ništa više pitati. Kad jednom uđemo
predragi moji, u savršenu ljubav, gdje će se naše srce napokon napiti do kraja ljubavi, ništa više Boga nećemo pitati. Sila ljubavi je takva da ćemo zaboraviti sve patnje na zemlji. Kaže katekizam, citirajući svetoga Ivana od križa, u večer našeg života bit ćemo pitani o ljubavi. U večer našeg života bit ćemo suđeni po ljubavi.